Poštovani gledatelji, dobra vam večer. U Splitu je predstavljena monografija o rektorskom lancu Hrvatskog katoličkog sveučilišta, te je potpisan sporazum o suradnji tog sveučilišta sa sveučilištem Panteon iz Pariza. Pogledajmo kako je bilo. Predstavljanje Hrvatskog katoličkog sveučilišta iz Zagreba i monografije o njegovom rektorskom lancu te svečano potpisivanje sporazuma o suradnji između Hrvatskog katoličkog sveučilišta i Univerzitet Panteon Assas iz Pariza upriličeno je u zgradi Splitsko-makarske nadbiskupije u srijedu 16. rujna. Sporazum su potpisali čelnici dvaju visokoškolskih ustanova, rektor profesor dr. Željko Tanjić u ime Hrvatskog katoličkog sveučilišta te rektor profesor Guillaume Lit u ime Francuskog sveučilišta. Obojica su izrazili zadovoljstvo zbog ostvarene suradnje. Rektor Hrvatskog katoličkog sveučilišta Željko Tanjić je naglasio kako je ovo prvi međunarodni sporazum kojeg je ta visokoškolska ustanova, čije je sjedište u Zagrebu, potpisala izvan glavnog hrvatskog grada. Imamo već nekoliko međunarodnih sporazuma i uistinu mi je drago da je prvi izvan Zagreba u Splitu, našem drugom najvećem, najvažnijem gradu u Hrvatskoj, koljevci naše kulture, crkvenosti. Tanjić je istaknuo kako njihovo mlado sveučilište od 600 studenata, 82 zaposlena i tek 5 godina nastave ima čast učiti od puno većih i boljih. Zahvalio je čelnim ljudima Francuskog sveučilišta što su prepoznali vrijednost Hrvatskog katoličkog sveučilišta. Ono želi doprinijeti, ja bih rekao, onome čemu svi težimo. Često se govori o pluralizmu u Hrvatskoj, pa neka bude taj pluralizam i u visokoškolstvu i obrazovanju. Hrvatsko katoličko sveučilište želi naći svoj put i želi biti doprinos razvoju znanosti, visokoškolstva, obrazovanja, upravo iz, rekao bih, krila crkve, pokazujući još jednom da crkva u Hrvatskoj itekako ulaže u obrazovanje, u znanje, da smatra da je to važno, da je to prioritet za razvoj hrvatskog društva, za budućnost našeg hrvatskog naroda i da je ona uvijek tu bila i da će biti, naravno, ne samo po Hrvatskom katoličkom sveučilištu, ona je prisutna i po drugim sveučilištima, i nadbiskup je veliki kancelar i Katoličkog bosanskog fakulteta i tako je slučaj po svim našim biskupijama, ali da još na jedan način se to pokaže upravo kroz Hrvatsko katoličko sveučilište. Rektor Francuskog sveučilišta Guillaume Lit je predstavio svoje sveučilište koje s aspekta Francuske srednje sveučilište danas broji 17.000 studenata. No ono ima dugu i bogatu povijest, te je u svojoj disciplini najbolje. Nous avons beaucoup de partenariats internationaux, nous avons des centaines de d'accords et de conventions de coopération. Naše sveučilište je do sada potpisalo više stotina ugovora o suradnji sa sveučilištima diljem svijeta, a ovim sporazumom s Hrvatskim katoličkim sveučilištem po prvi put ulazimo u svijet hrvatskih sveučilišta i zbog toga smo sretni i ponosni. Zaključio je da je velika odgovornost na svima da zajednički najbolje što znamo odvojimo mlade kadrove za bolju budućnost. Dobrodošli su svim okupljenima, posebno gostima iz Francuske, izrazio je domaćin splitsko-makarski nadbiskup Marin Barišić. Kako se potpisivanje sporazuma odvijalo u dvorani Svetog Ivana Pavla II, nadbiskup je citirao njegove riječi. Ne bojte se, što više širom otvorite vrata Kristu. Otvorite njegovoj spasiteljskoj vlasti granice država, gospodarske i političke sustave, široka područja kulture, uljudbe i razvitka. Ne bojte se, Krist zna što je u čovjeku. Samo on to zna. Ta široka područja ljudske kulture dodiruju naša sveučilišta. I meni je drago da ne pojedinačno, nego u toj suradnji, u tom jednom zajedništvu, otvaraju granice tih sustava, tih različitih dimenzija u kojima se mi krećemo ovdje u ovom vremenu i prostoru. Spominjući blaženog Augustina Kažutića, Marka Marulića i don Ivana Paštrića, nadbiskup je istaknuo kako stoljećima postoji suradnja intelektualaca sa splitskog područja i onih iz Francuske, te kako i danas Split ima dva akademika koji su članovi Francuske akademije znanosti i umjetnosti. Stoga je zaključio kako nije slučajno da je upravo Split odabran za ovaj važan čin.
Čestitao je predstavnicima oba sveučilišta i zaželio im uspješnu i plodnu suradnju. Pozdravne govore uputili su i splitski dogradonačelnik Goran Kovačević te župan splitsko-dalmatinski Zlatko Ževrnja. Mi sa francuskom zajednicom ovdje u Splitu imamo jednu dobru i bogatu suradnju, posebice na kulturnom polju, a ovakvi sporazumi i širenje suradnje svakako pridonosi onom boljitku i želji koja daje napredak jednoj i drugoj zajednici i samome gradu Splitu. Stoga još jedan put čestitam i želim vam uspješan nastavak suradnje. Ovdje vidim i doživljavam naše Hrvatsko katoličko sveučilište u Zagrebu kao duše Hrvatske, što je negdje pjesnik zapisao. Znači, vidim kao čuvaricu našeg hrvatskog identiteta, kao odgojiteljicu i pronositeljicu znanosti u našoj domovini, jer je, evo, na našim sveučilištima jedna velika uloga i važnost, znači, odgajanja novih hrvatskih generacija koje sutra vrlo brzo preuzimaju, evo, odgovornost i za našu domovinu, za naš narod, za sve građane Republike Hrvatske. Prigodnu riječ uputila je veleposlanica Francuske u Republici Hrvatskoj Michelle Bocot, koja je pozdravila potpisivanje sporazuma o suradnji dvaju sveučilišta te izrazila zadovoljstvo što je sveučilište iz Pariza prepoznalo dinamiku nastanka i razvoja Hrvatskog katoličkog sveučilišta. Kazala je kako vjeruje da će, zahvaljujući dosadašnjoj bogatoj tradiciji suradnje francuskih i hrvatskih sveučilišta, i ova suradnja biti uspješna. Prorektor za međunarodnu suradnju Hrvatskog katoličkog sveučilišta i član Francuske akademije znanosti i umjetnosti, profesor dr. Emilio Marin, složio se s nadbiskupom Barišićem da zbog bogate frankofonske tradicije u Splitu nije čudno da se znanstvena i kulturna suradnja i na formalnom nivou uspostavila upravo u Splitu. Spomenuo je da je prva formalizirana znanstveno-kulturna suradnja u vrijeme Jugoslavije bila između francuskih sveučilišnih organizacija i Arheološkog muzeja iz Splita, te da je plod te suradnje niz publikacija pod nazivom Salona, od koje je istaknuo posljednje dvije knjige. Zašto smo posebno istaknuli upravo u ovoj kući, evo, tu ediciju i poglavito zadnje te dvije knjige koje nose naslov Les inscriptions de Salon Chrétien, natpisi starokršćanske salone. Zato što su te dvije knjige, odnosno sadržaj koji je obuhvaćaju te dvije knjige, to je temelj ove nadbiskupije. Da nije bilo sadržaja koji je okupljen u ove dvije knjige, ne bi bilo ni ove nadbiskupije, ni ove metropolije, jer su tu skupljeni svi starokršćanski natpisi koji su bili u Saloni, preostali od te metropole Salone, i to je jedna baština, to je literatura na kamenu, iz kojeg je dalje sve izraslo. Nakon potpisivanja sporazuma predstavljena je dvojezična hrvatsko-engleska monografija o rektorskom lancu Hrvatskog katoličkog sveučilišta. Urednik Milan Bešlić je kazao kako je rektorski lanac ima ulogu da izrazi ono što je u samom naslovu Hrvatskog katoličkog sveučilišta. Lux vera. Ta jednostavna sintagma silnog simboličkog naboja da kako izaziva i poziva na promišljanje kako sažeti ono što je u našoj crkvi, u našoj vjeri, tako snažno obilježilo i našu povijest. Muževa zauzetih laika, svećenika i biskupa uistinu je bilo impresivan broj. Zato je ovaj kolegi promišljeno koncentrirano, rekao bih tako, išao jednom metodom koja je izražavala sam habitus Hrvatskog katoličkog sveučilišta, potom univerzalnost naše katoličke crkve i, dakako, ono po čemu se ovaj prostor prepoznaje da je u njemu ostao trag našega nacionalnog bića, da je taj prostor obilježen hrvatskom povješću. Monografija obuhvaća razdoblje od 8. stoljeća, od Ćirila i Metoda koji su donijeli kršćanstvo u hrvatski narod, pa do 21. stoljeća.
Monografija priča povijest ovog razdoblja dužeg od 1000 godina, kroz osobe, svećenike, laike i znanstvenike koji su tu kršćansku povijest stvarali i bili privrženi vrijednostima koje Katolička crkva promiče i danas kroz svoju ustanovu Hrvatsko katoličko sveučilište, kazao je Bešlić. Spomenuo je da su u monografiji zastupljeni i znanstvenik Ruđer Bošković te otac hrvatske književnosti Marko Marulić. Rektorski lanac Hrvatskog katoličkog sveučilišta izradio je 2014. godine ugledni hrvatski suvremeni kipar Mile Blažević.